Pozdrav, ovdje je Neo Spektor Matija i danas pred nama imamo ovu predivnu crnu Volkswagen Bubu iz 2013. godine sa 1.6 dizelskim motorom snagom od 77 kW. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju, nemamo nikakvih tragova oštećenja niti udubina od tuče. A isto tako, auto smo prošli uređen za mjerenje debljine laka te utvrdi da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam, imamo ovdje prednje maglenke i imamo ove lijepe alufelge. Isto tako, auto je dosta prostor za svoju veličinu. Evo sad ću vam pokazati prtaž da se uvjerite i sami. Da vidite zapravo koliko prostora ovaj auto ima. Što vidite, imamo dovoljno prostora, a ovdje ispod nas nalazi kit za krpanje guma. Naravno, isto tako, stražnja kupa je prekupna. Evo, može se ovako. Ovako možemo spustiti. I onda imamo još dodatnog prostora. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, kao što vidite, auto radi bez problema. Ima prođenih 210.405 km. A od opreme iznutra istaknuo bi vam, imamo polizače prednjih prozora na struju, isto tako i vanjsko glasno struju koja su grijana i sklopiva na struju. Ovdje, kao što vidite, imamo tempomat. Isto tako imamo automatsko paljenje svjetla. Ovdje imamo navigaciju i, evo, kao što možete vidjeti, dodirni ekran. Možemo isto tako samo vratiti ovdje i stisnuti mapu, znači imamo navigaciju. Zatim imamo dvoznačnu automatsku klimu i to bi ukratko bilo to. Auto smo prošli s uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu, znači dijagnostika je čista, nemamo nikakvih grešaka. Auto je uredno servisiran, isto tako uredno održavan. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi gdje vam možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Neo Inspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!